Prema prijedlogu nove odluke o komunalnom redu grada Rijeke, komunalni redari će dobiti veće ovlasti. Moći će legitimirati građane ili ulaziti u prostorije u kojima se drže kućni ljubimci. Tibor Vukelić jedan je od 20 komunalnih redara grada Rijeke. Naš radni dan kreće u 9 ujutro, smo mi već na terenu i do 3 popodne smo na terenu i obilazimo područje koje nam je zaduženo. Sve ono što primijetimo prijavljamo nadležnim službama ili sankcioniramo. Njegov posao između ostalog uključuje obavljanje nadzora nad držanjem kućnih ljubimaca, provjeru ugostiteljskih terasa, razinu buke, a najviše problema ima s građanima koji nepropisno odlažu otpad. Nažalost, misle da je najnormalnije nešto odbaciti samo tako i onda to, nažalost, moramo sankcionirati i istraživati ko je bacio. Po prijedlogu nove odluke o komunalnom redu, njegove ovlasti će biti veće. Za razliku od ranije, moći će legitimirati građane koji naprave neki nered i za to ih kazniti. To su, znači, odbacivanje otpada nepropisno na javnim površinama. To se odnosi također i prema odluci o kućnim ljubimcima, znači kod uvođenja pasa bez povodca, ukoliko vlasnik ne počisti iza svojega ovoga kućnog ljubimca. Ukoliko građani odbiju dati osobnu iskaznicu ili drugi dokument za identifikaciju, prijeti im kazna. Propisane su jako velike kazne, ja moram reći za fizičke osobe je kazna od 2,5 do 10.000 kuna ukoliko odbije dati ovo podatke ovome komunalnom redaru. Također komunalni redar po zakonu ima pravo zatražiti pomoć policije ukoliko se osoba ne legitimira. Također komunalni redari moći će ulaziti u prostorije u kojima se drže kućni ljubimci, uzimati izjave ili očitavati mikročip. Moći će sankcionirati osobe koje, primjerice, postave reklame ili tende na ilegalan način. Reklame, neke tende, klima uređaja i tako, bit će točno propisano što se smije, što se ne smije. Građani smatraju kako će veće ovlasti komunalnih redara poboljšati komunalni red. Kad tamo se kraj kontejnera ostave, ne znam, madrac od duplog kreveta, pa to tamo danima stoji, to nije u redu. O tim psima na povocima isto je u redu i da naplati se kazna ako pas obavi nuždu, a to se ne pokupi. Dobro to, ali najbitno je da se oni pojave jer njih nema nigdje po gradu vidjeti. Svakako da je dobro. Mislite da će biti više reda? Nadam se. Ako neko kontrolira, da će biti. Prijedlog nove odluke o komunalnom redu upućen je na javno savjetovanje. Građani se s prijedlozima mogu uključiti do 14. veljače.